Mali čovjek želi preko crte. Prethodni rat montaž stroja preživio je samo u digitalnom obliku. Njegovom vrijednošću danas bavi se nova predstava montaž stroja. A gdje je Revolucija Stoko, čiji je slogan javno dobro i otvara niz pitanja. Gdje je Revolucija Stoko je grafit anonimnog autora iz 90-ih, a revolucija kojom se bavimo je revolucija ili promjena o kojoj razmišljamo već evo dobrih 25 godina. To umjetničko iskustvo od četvrt stoljeća okrunjeno je u ovoj predstavi. Umjetnici intimno pitanje revolucije postavljaju i sebi. Mislim da je revolucija možda puno veća riječ nego što to danas uopće ima značenje. Ja htjela sam malo promijeniti nešto, barem kod sebe ako ne kod svojih vršnjaka. Glazbeno se oslanja na punk i novi val 80-ih. I kao predstava o montiranoj snimci predstave MČŽPC, koja je zabranjena zbog kršenja autorskih prava, bavi se cenzurom i autocenzurom i obećanjima koje nam daju glazba i umjetnost. Da, pojavio se problem autorskog prava koji u principu govori, u ovoj predstavi se tumače neke stvari, u principu razjašnjava situaciju i nakon predstave mislim da je sve jasno o čem se radi i u čemu je problem i da li uopće je. U rujnu je ovaj projekt predpremijerno izveden na Bitev festivalu s kojega se vratio s posebnim priznanjem. Ono što je zapravo bilo predivno u Bitevu da su selektori festivala za otvorenje prošlogodišnjeg 48. Bitefa prvi put izabrali jednu hrvatsku skupinu. Montaž stroj nakon 25 godina beskućnik ovim projektom zaokružuje i proslavu obljetnice i to u Zagrebačkom kazalištu mladih, kazalištu u kojemu su ostvarili svoje prve radove.